Kako si Jospe? Dobre. Nemaju takve šećere. 4-4-2. Može. Ovo je stavljen dečove, nezdraske. Dobar dan još jednom svima. Mi smo danas sazvali pres konferenciju kako bi vas obavijestili o privremenim rezultatima referendumskih inicijativa. Nama je drago reći da smo uspjeli. Obje referendumske inicijative stekle su dovoljan broj potpisa i više od toga za održavanje referenduma. I ono što možemo u ovom trenutku reći, mi ćemo pravovaljane potpise donijeti 24.1. u Sabor. A ja ću sad prepustiti riječ Marinu Miletiću. Lijep pozdrav svima. Prvo se želim zahvaliti svim građanima Republike Hrvatske koji su izašli na naše trgove u teškim uistinu vremenima. Ovo je prvi put da u prosincu je netko pokrenuo referendumske inicijative i svi dobro znamo da je vrijeme bilo zahtjevno, da je bilo i hladno i kiše i snijega i svega. I zato prvo zahvala najveća građanima Republike Hrvatske koji su izašli u tolikom broju i podržali referendum. Onda se želim zahvaliti predsjedniku Republike Zoranu Milanoviću što je prepoznao da treba stati na branik građanskih prava. Želim se zahvaliti dragim suverenistima. Želim se zahvaliti Domovinskom pokretu, mnogim zastupnicima, Dariju Zurovcu, Karolini Vidović Krišto, gospodinu Hasanbegoviću, želim se zahvaliti Mislavu Kolakušiću, Hrvatskoj stranci prava i svakome, nadam se da nisam nekog zaboravio, dakle koji je na bilo koji način doprinio ovoj velikoj pobjedi građana Republike Hrvatske. Želim se zahvaliti posebno ovdje u Zagrebu, ne samo radi ogromnog posla na razini cijelog grada Zagreba, nego i na razini cijele Hrvatske, dvijema ženama bez kojih referendum ne bi uspio, pa hvala dakle Kristini Tabak i Ivi Rem na svemu što su učinile u ovoj organizaciji. Skupili smo 400.000 potpisa. Dakle, tresem se od radosti, tresem se od uzbuđenja da u prosincu u zimskim uvjetima, skoro bi rekao sami protiv svih, da smo skupili 400.000 potpisa. Imamo svega 3 radna dana, dakle iza nas, kroz koje smo svaki dan s našim timom volontera prikupljali, analizirali trenutne dakle informacije i podatke koje imamo s terena, a onda ćemo dakle prvo sada čestitati svima sretan Božić, onda ćemo pustiti naše ljude do nekog 5. siječnja da se dobro odmore i onda ćemo nastaviti dalje s obradom svih podataka, tako da 24. siječnja, kao što je naš predsjednik gospodin Petrov najavio, kada budemo predat ćemo sve provjerene i autentične potpise. Još jednom hvala svim građanima Republike Hrvatske koji su podržali u ovako velikom broju dakle ovaj referendum i želim svima sretan i blagoslovljen Božić. Evo, izuzetna mi je čast i radost što sam sudjelovala u ovom demokratskom procesu gdje se zaista prvi puta zapravo vidio glas naroda. Imali smo jako kratak rok pripreme, mislim da niti jedna referendumska inicijativa nije se u tako brzom roku pripremila i iznimno teške zimske uvjete i evo ovim putem želim zahvaliti svim građanima Republike Hrvatske koji su nas podržali i svim našim volonterima. Hvala. Ja bih iznad svega htjela zahvaliti svakom volonteru koji je u ovakvim uvjetima stajao pola sata, 10 sati, 12 ili 5 minuta, sasvim svejedno, svako je dao najviše od sebe i mislim da je to najveća pobjeda i mislim da smo zato i uspjeli jer su ljudi išli srcem i ja od srca zahvaljujem svakom pojedinom čovjeku koji je sudjelovao u ovome i koji je dao svoj potpis
i iznad svega oni koji su se borili na svakom štandu. Hvala vam. Drago mi je da čitava hrvatska javnost može vidjeti koliko je u našoj inicijativi snažnih i sposobnih žena koje su ovo iznijele na svojim leđima. One su sigurno budućnost Republike Hrvatske i mi smo izrazito ponosni na njihovo djelovanje i na djelovanje svih ostalih volontera koji su dali svoj obol u ovoj zahtjevnoj akciji jednog festivala demokracije koji odavno nije viđen u Republici Hrvatskoj. Želim naglasiti da je ova inicijativa posredno već polučila konkretan učinak. Vidimo da se, nakon što smo prikupili potreban broj potpisa, odustalo od takozvanog 2G modela koji se najavljivao za 4. siječnja. Isto tako vidimo da ministar Beroš, suprotno europskim zdravstvenim preporukama, najavljuje ublažavanje mjera za blagdane. A ono što je najzanimljivije, premijer Plenković je nenadano odriješio kesu da bi pozvao naše iseljenike natrag u Hrvatsku. Sve su to posredni rezultati prikupljenih potpisa gdje vidimo jedan očaj i pogubljenost. Zbog čega? Zbog toga što su građani Republike Hrvatske pokazali nedvosmisleno da žele da ih se pita o načinu upravljanja, ograničavanja ljudskih prava i sloboda unutar ove pandemije. U tom smislu mi smo izrazito zadovoljni što je ova inicijativa već posredno polučila konkretan uspjeh, a i što se djelovanje ministra Beroša pokazalo da oni nikada nisu donosili epidemiološke mjere. Jer suprotno svim pokušajima difamacije koje smo doživjeli u javnom prostoru, mi smo oduvijek nastupali kao izrazito ozbiljna i konstruktivna oporba koja je predlagala konkretna, kvalitetnija rješenja jasnijeg upravljanja ovom zdravstvenom krizom. Kada vidimo što sada najavljuje ministar Beroš, jasno je da su sve njihove odluke do sada, a i u nastavku bile isključivo političke, a ne zdravstvene prirode. Baš zato je nužan ovaj referendum da bi se građani Republike Hrvatske imali pravo izboriti za kvalitetniji način upravljanja ovom krizom, za više slobode, ali i više odgovornosti. To je sve ono što im u ovom trenutku nedostaje. Osim tog posrednog učinka koji je već sada prisutan, očekujemo i konkretne posljedice ove referendumske inicijative. U tom smislu od predsjednika Vlade Republike Hrvatske i od Hrvatskog sabora očekujemo raspisivanje referenduma i priliku da građani Republike Hrvatske konačno daju svoje mišljenje o upravljanju ovom pandemijom i o COVID potvrdama koje su donesene nelogično, nestručno, neepidemiološki i diskriminirajuće, što je razlog zbog kojih ih treba ukinuti. Hvala vam. Danas je dan kad se radujemo. Od današnjeg dana ćemo se svi skupa malo odmarati. Prije svega naši dragi volonteri, stotine i stotine ljudi diljem Hrvatske koji su se povezali, koji su žrtvovali svoje vrijeme, mnogi od njih i svoje zdravlje na ovoj hladnoći, trpili uvrede, trpili podmetanja i uspjeli skupiti ovaj broj potpisa koji ste čuli. Ova inicijativa bila je jedna munjevita reakcija unutar 7 dana nakon uvođenja COVID potvrda za koje je ministar Božinović još 25.10. rekao da ne razmišlja o tome, pa smo vidjeli što se dogodilo. Sve ovo što se događalo zadnjih par tjedana, a to je jedno gusto vrijeme koje će dovesti do dubinskih promjena u Hrvatskoj, kako na političkoj, a rekao bih i na medijskoj javnoj sceni, jer je mnoga zvijer ostavila trag na ovome snijegu referendumske inicijative. No danas je dan kad se radujemo i opuštamo. Podvlačit će se crta, analizirat će se sve što je tko radio i govorio zadnjih par tjedana. Nastala je jedna nova mreža snažna ljudi u Hrvatskoj, koja nije nužno vezana samo uz nas. Puno ljudi koji nikada nisu bili ni u politici, ni u bilo kakvim građanskim inicijativama, ali su osjetili da je kap prelila čašu. I organizirali se u svojim gradovima, u svojim mjestima, selima i postigli su pobjedu. Ta mreža ljudi koja je stvorena
je jedan zalog bolje Hrvatske. Dio njih sigurno i politički, dio na civilnoj sceni aktivistički, ali jedan, da tako kažem, kvasac koji će mijenjati naše društvo. Želim čestitati prije svega njima, a ponavljam, vrlo brzo nakon Nove godine, dok budu naši ljudi iz tehničkog organizacijskog tima nastavili rad na sistematiziranju potpisa, i mi ćemo napraviti jednu rekapitulaciju javnu svega onoga što smo doživljavali i preživljavali zadnjih tjedana. Ali ponavljam, danas se radujem. Koristim priliku da svima čestitam sretan Božić i nadu da će nadolazeća godina 2022. biti bolja od ove koju smo prebrodili na kraju i evo zasladili ovom pobjedom građana Hrvatske. Pitanja neki? Pa, imate 400.000 potpisa, to je onako dosta granično. Znamo da 10% se uvijek mora odbaciti, tako da bi se moglo dogoditi da budete ispod onog potrebnog broja. Dakle, tako za to. ne strahujemo. Puta je 40.